napisano 29. kolovoza 2014. u 07.40 na plužnom odjelu Firule Split. Ko to može znati otkud svjetla tuku i jutro prevarit i pretvorit u noć mrklu? Kada ćemo čuti vrisak iz dubine, njemi od šutnje, tiši od tišine? Koje će molitve iza usta isteći, a da uši preplašene neće čuti riječi? Hoćemo li prepoznati u pogledu nade vrijeme što nam krade život, smrti daje? Zašto plamen gasne kad je vatra jaka, a jutro pomrači prije od sumraka? Gledam tvoje oči, iz njih život teče, znam da će ti mrtvo tijelo sutra prekrit živo.